cijeli dan bile u medijima, i onda će sada, dakle, tijelo muškarca koje je pronađeno nedaleko od ovog mjesta gdje stojimo, biti podvedeno na obdukciju, gdje će se, naravno, sukladno standardnoj proceduri koja je već u takvim slučajevima, podvoditi kao i slijednice, da će se uređivati što sve interesira, dakle, da li se treba nešto mati, gdje će se sukladno tome izvršiti DNA analiza, odnosno usporedba sa testovim uzorkom koji je već nekoliko mjeseci ovdje dao Mateo. Inače, suradnje sa srpskom policijom tokom današnjeg dana i sutrašnjeg dana, koje još eventualno radnje će se trebati provesti, da li će se raditi toksikološki nalaz koji je također najavljen, da li će to biti uopće moguće na tog vremena, to ćemo vidjeti u narednim satima što će slijediti. Genetskog materijala će se raditi DNA, da li će biti to moguće raditi iz krvi, da li će se raditi iz nekog mekog tkiva ili kosti, dakle o tome ovisi vrijeme trajanja te DNA analize. Dakle, ono što možemo potvrditi je ono što će reći obdukcija. Kada obducent provede obdukciju, onda će se moći reći sa velikom. Naravno, evo, mi smo iz tog razloga došli, mi od samih početaka imamo suradnju sa srpskom policijom u ovom slučaju. Mi ćemo i tokom današnjeg i sutrašnjeg dana, vjerovatno i preksutra, ostati ovdje dok ne utvrde se, dakle, uzrok smrti i na kraju krajeva ono što najviše interesira obitelj, a to je da li se upravo radi o Matiju, jer ipak obitelj je prva koja treba saznati tome da li je to Matija. Što u kontaktu sa imam apel, kao i uvijek. Dakle, mislim da su čak i mediji u konkretnom slučaju bili korektni, govorimo o mainstream medijima. Međutim, vijesti koje su se pojavljivale, koje su upućivale na to da se Matiju nešto dogodilo, da je bio možda ubijen, tako da to je nešto što bi molio da se ne radi. Policija, primarno ovdje policija u Srbiji, je jako korektno izvještavala medije, izvještavala je korektno i obitelj Mateja. I takve stvari doista ne pomažu u ovakvim istragama, samo zato zbog činjenice što se onda policija mora usmjeravati na te, ajmo ih nazvati tako, važne vijesti, a ne se fokusirati na ono što je biti bitno, to je prvo.